Sa mnom je danas doktor medicine, specijalista dermatologije i venerologije, gospodin Ante Perica. Doktore, dobar dan. Dobar dan. Koje su vaše glavne djelatnosti i čime se bavite danas najviše u praksi? Fizioderma je poliklinika koja se bavi bolestima kože, spolnim bolestima, fizikalnom terapijom, a u posljednje vrijeme imamo i ultrazvučnu dijagnostiku. Poliklinika Fizioderma savršeno spaja medicinu i estetiku. Kako je došlo do ideje da razvijete takav koncept i što klijenti najviše primjenjuju? Ja sam kao dermatovenerolog dugo godina se bavio općom dermatologijom, no u posljednje vrijeme sve više su traženi estetski zahvati i onda smo se odlučili da krenemo i u tu priču sa estetskom dermatologijom koja je danas u biti sve traženija. Tu je i uz to uvijek ide i fizikalna terapija koja jasno ima svoje mjesto u samoj fizikalnoj, ali ima mjesto i u estetici. Po čemu je Poliklinika Fizioderma specifična na tržištu i razlikuje se od ostalih? Poliklinika Fizioderma je idealan spoj dermatologije, venerologije i fizikalne terapije. Znači imamo masu dijagnoza, masu bolesti za koje su potrebne danas vrhunske fizikalne terapije. Između ostaloga mogu izdvojiti limfnu drenažu koja nam pomaže u masu bolesti, a po čemu smo stvarno specifični na našem tržištu. Primijetila sam da i imate individualan pristup prema klijentu, to je danas za svaku pohvalu. Da, apsolutno ste u pravu. Njegujem individualni pristup prema svakom pacijentu, prema svakom bolesniku. Ukoliko je potrebno uzeti detaljnu anamnezu, ukoliko je potreban pregled, ukoliko je potrebno pregledati madeže, imamo vrhunski dermatoskop, a uključujemo i vrhunske terapije i uglavnom su to fizikalne terapije, znači imamo vrhunski uređaj za fototerapiju šaka i stopala, imamo laserske tretmane u kojima možemo liječiti i gljivična oboljenja na noktima. U posljednje vrijeme imamo i ultrazvučnu dijagnostiku. Osim svih usluga koje ste naveli iz estetske i medicinske dermatologije, primijetila sam da imate i PRP metodu liječenja ispadanja kose. Možete nam malo o tome reći? Da, PRP metoda liječenja vlasišta je relativno nova metoda na našem tržištu, ali je u zadnje vrijeme sve traženija. Znači, PRP metoda ne može zamijeniti transplantaciju. Transplantacija ide kad je vlasište potpuno ostalo bez kose. Međutim, PRP metodu možemo primjenjivati u početnim fazama ispadanja kose. Znači, kao nadopuna lokalnoj terapiji i peroralnoj terapiji liječenja ispadanja kose. Spomenuli ste da radite i laserom. To je sve popularnija i naprednija metoda. Koji se sve problemi kože najčešće rješavaju laserom? Mi u poliklinici imamo vrhunski Cutera Neomidium Jag laser 1064 nanometra valne duljine. Koristimo ga za liječenje epilacija, koristimo ga za pomlađivanje, za liječenje crvenila lica. To je vrhunski laser za liječenje kapilara, bilo na licu, bilo na nogama, a imamo i vrhunski nastavak tog lasera koji se zove Limelight i koji nam koristi za liječenje hiperpigmentacija. Znači, rezultati toga su baš jedinstveni na tržištu. Koliko su laserski tretmani sigurni za različite tipove kože i kome su namijenjeni? Liječenje Cutera laserom je možda najsigurnije na tržištu, jer s njom možemo liječiti i pigmentiranu kožu i mogućnost nekakvih opeklina ili nekakvih posljedica su minimalne. Važno je naglasiti da se poslije svih tih laserskih tretmana treba paziti od sunca.
Jer ukoliko osoba izađe na sunce, onda mogu nastati nekakvi problemi, mogu nastati hiperpigmentacije. Nekakve druge probleme stvarno kod ove vrste lasera ne bi smjelo biti. Da napomenem da nakon naših tretmana Genesis koji koristimo za liječenje crvenila lica ili za liječenje pomlađivanja, osoba već drugi dan može ići na posao. Nakon sklerozacije kapilara, bilo na licu, bilo na nogama, također već drugi dan može ići na posao među ljude i niko neće ni primijetiti da je išta rađeno. Jedino kod Limelighta tu imamo malu upalicu, jedno 10 dana, ali koja isto vrlo, vrlo brzo prođe. Znači, jedan od najsigurnijih lasera na tržištu. Laser Genesis nam daje odlične rezultate u pomlađivanju kože lica i to na taj način da se stimuliraju potkožni elastin i kolagen i već nakon prvog tretmana rezultati se vide, međutim bilo bi poželjno napraviti barem 1, 2, 3, ako ne i više tretmana, da rezultati budu stvarno odlični. Jel? Zajedno sa Laser Genesisom dobro je napraviti neki od skin boostera kako bi se rezultati poboljšali. Skin boostere favoriziramo u ljetnim mjesecima kada ne smijemo raditi lasere radi jakog sunca. Kad se vide prvi rezultati rada laserskog tretmana? Laser Genesis nam ima u stvari dvojaku funkciju. Jedna je protivupalna, gdje se rezultati vide već za vrijeme samog tretmana, odnosno već dan, dva iza. Ali ako radimo pomlađivanje, onda se rezultati vide već za 3 do 4 tjedna. Jasno, svako daljnje ponavljanje tretmana nam daje sve bolje i bolje rezultate. Evo, već nakon prvog tretmana vidimo da je na desnoj strani koža zaglađenija, da je mekša, da smo napravili efekt pomlađivanja. Doktore, tretman je bio bezbolan i čak malo i ugodan. I hvala vam puno za tretman, ali vi ćete i sudjelovati na 10. festivalu estetike 21.3. u Opatiji u hotelu Ambasador. Što ćete tamo predstaviti? Hvala vam lijepa na sudjelovanju na festivalu. Hvala vam što ste me pozvali na festival 21. u Opatiju. Tada ću prezentirati laser, ali i jedan novi uređaj koji je prezentacija nove tehnologije.